Zeleni smaragd krajine, rijeka Una, zaista je jedina, kako su je s pravom nazvali još stari Rimljani. Ona nije samo simbol neizmjerne prirodne ljepote, već i živi svjedok burne historije i toka vremena. Kroz stoljeća je područje uz Unu bilo vitalno vojno, trgovačko i kulturno središte. Njen strateški značaj bio je neupitan, o čemu svjedoče brojne utvrde koje i danas ponosno stoje na njenim obalama. Tokom osmanlijskog i austro-ugarskog perioda Una je često služila kao prirodna granica, ali istovremeno i kao ključni put kretanja, arterija kojom su putovali ljudi, roba i vojske. U mirnijim razdobljima njene moćne vode pokretale su vodenice i mlinove hraneći cijelu regiju. Kroz sve te epohe narodna predanja, pjesme i priče o Uni prenosile su se s koljena na koljeno, utiskujući njen duh u kolektivno pamćenje. Za Bišćane Una je mnogo više od prirodne pojave. Ona je prijatelj, čuvar i vječna inspiracija. Bihać i njegova Una su neraskidivo jedno. Njena smaragdna voda hrani tlo, oblikuje dušu i kuca u srcu cijele krajine.